Razmjena mišljenja, iskustava, konstruktivna rasprava te prezentacija svega do sad učinjenog obilježili su drugi infodan projekta AVAX. Cilj projekta prilagodba povrtnih kultura novim agrometeorološkim uvjetima u Slavoniji je istražiti način utjecaja na morfološka svojstva određenih poljoprivrednih kultura, u ovom slučaju projekta to su zelena salata i paprika, kako bismo zapravo na kraju projekta izdali određeni rezultat koji se sastoji od prijedloga mjera za poljoprivrednike i ostalu zainteresiranu javnost. Projekt kojega provodi Sveučilište u Slavonskom Brodu u suradnji s Institutom Ruđer Bošković i Institutom za fiziku iz Zagreba obuhvaća opsežno istraživanje. Naš dio posla je da u biti sjemenke koje su tretirane plazmom adaptiranom vodom koju u biti produciraju, da tako kažem, naši partneri sa Instituta za fiziku i ispitivanja koje provode partneri sa Instituta Ruđer Bošković se siju u kontejnere gdje se isto tako određuje njihova klijavost prema zadanim parametrima. Kada dođu u fazu presadnica, dodaje, presađuju se u veće posude. Dio ih ostaje u kontroliranim uvjetima dok se dio iznosi na otvorene površine. Vodeći izazov, ističe struka, odgovoriti je na pitanje kako se u poljoprivrednoj proizvodnji nositi s neminovnim klimatskim promjenama. U obliku oscilacije u temperaturama, naglih promjena visine temperatura, količine oborina, isto tako smjerova, jačina vjetrova, intenziteta svjetlosti koja je u biti neophodna biljkama za fotosintezu. U biti sve klimatske promjene su izazvane ljudskom djelatnošću, a kod biljaka uzrokuju stres, osobito u najranijoj fazi razvoja, što se onda kasnije može manifestirati sa smanjenim prinosom. Zato su upravo ove informacije ključne i za sve one uključene u proces proizvodnje. Ovo je izuzetno vrijedan projekt koji objedinjuje bazična istraživanja i istraživanja mehanizama tolerancije biljaka na sušu i na visoke temperature. A s druge strane, u Slavonskom Brodu je dobra baza za primjenu takvih bazičnih istraživanja i za definiranje nekakvih pametnih strategija u poljoprivrednoj proizvodnje. Drugi po redu infodan projekta bio je prilika i za osvrt na dosadašnje aktivnosti provedene u sklopu projekta. Uz istraživanje i nabavu potrebne opreme za provedbu, tu su i razna stručna usavršavanja te organizacija različitih događanja. Podizanje svijesti šire javnosti, kao što je aktivnost poput ove danas, znači drugi infodan, ali u sklopu te aktivnosti odradit ćemo još nekoliko stručnih skupova, panel rasprava i okruglih stolova sa dionicima. Organizacija Infodana sufinancirana je u okviru operativnog programa konkurentnosti kohezija 2014. do 2020. iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Zbog teškoća uzrokovanih pandemijom koronavirusa na samom početku provedbe projekta, produljen je rok njegova trajanja za još godinu dana. Na taj način smo dobili priliku za još jednu vegetacijsku sezonu i za postizanje detaljnijih mjerljivih rezultata. Vrijednost projekta je nešto više od 2 milijuna i 900 tisuća kuna, s tim da je 85% potpore od Europske unije, a naknadno smo dobili ugovor za nacionalno sufinanciranje u visini od 15% odobrenih prihvatljivih troškova. Uz europsku financijsku potporu i korištenje modernih tehnologija u proizvodnji poljoprivrednih kultura, nadaju se na sveučilištu uspjeće odgovoriti na pitanje kako postići visoke prinose u ekološkom načinu proizvodnje prilagođenom klimatskim uvjetima, a tako smanjiti i potencijalni rizik od smanjenja proizvodnje hrane.